16-godišnjak Mustafa Tucaković nožem je u subotu usmrtio 22-godišnjeg Đanija Balića. Učenik drugog razreda srednje škole hladno je nožem u leđa zbog svog sugrađanina koji je nedugo nakon dolaska u bolnicu preminuo. Đanić je na vječni počinak. Gdje će i kako završiti njegov ubica? Vodi se postupak u prisustvu roditelja od osumnjičenog i socijalnog radnika, a klinička obrada se vodi po posebnoj proceduri. Predviđene zakonom za maloljetničku delikvenciju. Ako se njemu dokaže ovo krivično djelo, on podliježe zatvorskoj kazni koju će izdržavati u zatvoru za maloljetnike. Ko je u stvari Mustafa Tucaković? Radi se o dječaku koji ima 4 Facebook profila na kojima prevladavaju slike hladnog i vatrenog oružja. Da li je i ovaj 16-godišnjak, kao većina djece u našoj zemlji, bio zaluđen nasilnicima, gangsterima i ubicama koje svakodnevno imamo priliku gledati na malim ekranima, bilo kroz filmove, bilo kroz raznorazne reality show programe. Ono što je najžalosnije jeste činjenica da su upravo to najgledaniji programi, a njihovi najvjerniji gledaoci su upravo maloljetnici. Učesnici ovakvih programa maloljetnicima postaju idoli i uzori. I dok djeca svakodnevno slušaju povišane tonove i psovke i gledaju nemoralno ponašanje, roditelji su okupirani svojim problemima i očito nemaju pojma ko su i kako razmišljaju njihova djeca. Ko je onda za to odgovoran? Pomislim da je porodica, da bi oni tu trebali više povesti brige, da ju usmjeravaju. Tako, ne znam, mislim da je to porodica, a naravno i pedagoške ustanove. Pa malo medije, malo i roditelji, ali više medije. Pa evo vidite, te Farma, te Maldivi, te prostakluk, te izražavanje, mislim, to gledaju djeca, jedva čekaju kad će Farma. Pa, tu ima i roditeljstva. Ja znam, kad su moja djeca bila mala, čim 7 crtani u krevet bi išli. I roditelji i oni vaspitači u škole. To mislim dvoje, ovo sve drugo mogu pospješiti, ali sigurno roditelji i ovi drugi. Odgovoran je roditelj. Ja mislim da je roditelj odgovoran. Ko drugi mora biti, on ga odgaja. Treba organizacija, treba vlast. Treba da se pobrinu o toj djeci. Odgovornost za maloljetničko nasilje nesumnjivo snose i porodica i kompletno društvo. Međutim, da li se i na koji način ovako devijantna ponašanja mogu spriječiti kako bismo pomogli njima, ali i spasili nedužne ljude koji zbog njih prerano odlaze u smrt? Djeca se usmjeravaju kada su u dobi da se usmjere. To je znači dob kada djeca upisuju se u školu, to je školska dob i tada djeca se usmjeravaju na pravi put. Sada 16 godina djete, to je znači već tinejdžersko doba kada roditelji, evo, sada u ovom slučaju konkretno, kažem pod navodnim znacima, nisu bili u mogućnosti, što naravno da roditelj, svaki roditelj, bez obzira koliko god je djete, može da utiče dok, kao što naš narod kaže, dok je pod njegovim krovom, može da utiče na djete i može da ga pravilno odgoji, jer kada se desi ovakav slučaj kao što se je desio, tada je kasno reagovati i uraditi bilo šta. Znači da se na vrijeme reagovalo, ovo je sigurno moglo da bude spriječeno od strane odgoja roditelje, porodice kao i ostalih ustanova koje su vjerovatno sada već preduzele neke predostrožnije mjere. Ni brz tempo života, ni borba za preživljavanje roditeljima ne mogu i ne smiju biti opravdanje da zapostave svoju djecu. Škola i šira društvena zajednica samo su nadogradnja onoga što naučimo u porodici. Zato bismo se svi konačno trebali osvijestiti i provjeriti gdje su i šta rade naša djeca, kako ne bi bilo kasno.